U sklopu projekta IPA prekogranične suradnje Hrvatske i Crne Gore održan je tečaj speleospašavanja. Sudjelovali su članovi Hrvatske i Crnogorske službe spašavanja. To je samo dio projekta kojem je cilj poboljšati turističku ponudu s obje strane granice. Pero Štrbe. Prije ulaska u duboku špilju treba provjeriti svaki konop, svaki klin, svaku vezicu, jer mala neispravnost i nepažnja može od spasioca učiniti onoga kojega treba spašavati. U jamu Jasina pokraj Vrgorca prvi put kao spasioci ulaze 4 pripadnika Hrvatske i 11 pripadnika Crnogorske gorske službe spašavanja. Ti pripravnici koji jesu ovdje, oni su do sada se nisu susretali sa ovim tehnikama i ovo mi je prvi susret. Znači, nije prvi ulazak u špilju, nego prvi susret sa tehnikama speleospašavanja. Za zahtjevnu vježbu spasioci su se 3 dana pripremali na 30 metara visokoj stijeni Male Pole pokraj Kule Norinske. Uspravna litica poslužila je za fizičku pripremu, ali i za usklađivanje tehnika dviju službi. Tehnika je bitna, nije toliko snaga. Je da fizička kondicija neka opća, ali u svakom slučaju tehnika. Uvijek trezveni biti, znači provjeravati šta raditi. Uvijek znači biti osiguran na 2 točke, ja sam evo trenutno na 3. Znači nikad ne sumnjati u ono što radimo, znači uvijek biti 100% sigurni. Zajednička vježba u projektu prekogranične suradnje koja se financira iz IPA fonda Europske unije ima za cilj uskladiti standarde pri spašavanju, ali i proširenje turističke ponude u obje države. Otvaraju se nove mogućnosti, znači za avanturistički turizam, za posjet spiljama, za obilazak po atraktivnim planinarskim stazama, jer je napravljeno s naše strane preko 100 km novih planinarsko-biciklističkih staza. Dakle, to je jedna opća korist za jednu i drugu stranu. Sve te staze bit će ucrtane na turističku kartu koja će prikazivati područje od Cavtata do Kotora u mjerilu 1:50.000. Ovakve zajedničke vježbe će nam valjati jednog dana kad dođe, ne daj Bože, do nekog nesretnog slučaja u nekom pograničnom dijelu ili neđe u blizini to, gdje, na primjer, neka naša služba bude na terenu ili nešto da mogu da priskoče ljudi iz Hrvatske, isto tako njima da možemo mi da priskočimo. Hrvatska služba ima velik broj obučenih pripadnika za spašavanje iz špilja, dok je u Crnoj Gori taj dio do sad bio tek u povojima. Ja sam osobno ovaj seminar završio 2009. godine, tako da nažalost u ovom periodu sam bio jedini speleospašavatelj u Crnoj Gori. Evo sada, nakon ovoga, 11 novih kolega će biti osposobljeno, tako ćemo moći raširiti, usavršiti tu službu i normalno surađivati sa kolegama iz Hrvatske. A ta suradnja i usklađenost pokazala se upravo u jami Jasina. Dolazak do unesrećenika, pružanje prve pomoći i postavljanje na nosila pod budnim su okom instruktora učinjeni gotovo bez jedne greške. Oni su podijeljeni u 3 ekipe od 5 pripravnika i svaka ta ekipa je zadužena za opremanje jednog segmenta špilje i kasnije kada to opreme onda će jedan združeni manevar izvlačenja nosila na površinu. Izvlačenje kroz uske stjenke jame bio je najteži dio vježbe, ali i to je izvedeno besprijekorno. Svi novi spasioci, i hrvatski i crnogorski, osada će svoje znanje moći primijeniti i u stvarnom spašavanju, bude li za to potrebe, bilo s jedne ili s druge strane granice.